5 domaćih laboratorija ispituje 27 proizvoda istih robnih marki kupljenih u Hrvatskoj i Njemačkoj. Kako bi se utvrdilo razlikuju li se i koliko, prolaze 3 testa. I dok se čekaju rezultati analize, 80% hrvatskih građana smatra da je na našim policama roba lošije kvalitete. Razlike u kvaliteti proizvoda za zapadno i istočno tržište Europske unije već su utvrđene u Mađarskoj i Češkoj. Ne čini proizvod samo ono što piše na deklaraciji. Potrošaču je važan i okus. Ima li razlike u okusu, primjerice gumenih bombona kupljenih u njemačkim i hrvatskim trgovinama, uspoređivali su profesionalni kušači na Prehrambeno-biotehnološkom fakultetu. Oni su, kao što ste vidjeli, radili u senzorskom laboratoriju koji je zapravo na neki način tehnički opremljen po zahtjevima ISO standarda, znači namještaj, svjetlo, klima. Radili su u miru i tišini. Svaki dan smo radili jedan, eventualno dva prehrambena proizvoda. Pazi se na svaki detalj. Kušači ne znaju o kojem je proizvodu riječ, jer je svaki pod šifrom. Dobili smo 3 uzorka i na osnovu 3 uzorka trebali smo ih probati i vidjeti koji uzorak odskače, znači takozvani izvaci uljeza. Kada je utvrđeno koji odskače, ispituje se po kojim karakteristikama. Ova je kušačica kod gumenih bombona zamijetila. Neki bomboni su imali drugačiji rez, pa samim time su se značajno razlikovali u vanjskom izgledu. Znači, tekstura je također bila, razlika bila u teksturi, znači neki su bili malo mekši, neki su bili malo tvrđi i u samom mirisu. Ovi kušači nisu slučajno izabrani. Školovani su, njihovi su okusni pupoljci uvježbani, kao i nos. Da bi postali kušači, testove moraju položiti sa 75% točnošću. Kušač ima razvijena osjetila, znači gledaju se kako može detektirati određene koncentracije, na primjer slatkog, slanog, određene intenzitete, da li uopće prepoznaje određene mirise. Kušači moraju biti dobrog nosa i nepušači, a kada testiraju hranu ne smiju biti bolesni. Svaki senzorski analitičar bi trebao u privatnom životu paziti na prehranu, znači ne bi smio jesti slano, previše slatko, previše začinjenu hranu. U potpuno bijeloj prostoriji za radnim stolom čaša vode i komad kruha, a nisu na dijeti. Nakon svakog uzorka panelist bi trebao popiti gutlje vode ili uzeti komadić kruha da se u principu odmore receptori, da može se krenuti na novi uzorak. Cjelokupno istraživanje u svakoj fazi pomno je razrađeno. Prvo slijedi statistička obrada podataka koja će biti na neki način dosta detaljna, dosta iscrpna, ali onda ćemo sa velikom sigurnošću moći tvrditi ima ili nema razlike u kvaliteti hrane europskog i hrvatskog tržišta. No, ovakve istraživanja provele su i druge europske zemlje. Primjerice, mađarsko istraživanje pokazalo je da je mađarska verzija napolitanki maner manje hrskava, te da se Nutella iz njihovih trgovina teže maže od one iz austrijskih. Razlike se između ostalog odnose na manju količinu mesa, veći udio masti, više umjetnih zaslađivača i konzervansa. Ovo istraživanje proizvoda u Hrvatskoj pokrenula je eurozastupnica Biljana Borzan. No, iako znamo da razlika ima, zašto je tako teško potaknuti Europsku komisiju na zakonske promjene? Mora se znati da je tu jako puno različitih utjecaja u pitanju. Radi se o moćnim korporacijama koje su na tržištu dugo i plasiraju svoje proizvode i dobro ih prodaju bez obzira na to jesu li oni malo lošiji, malo skuplji. Rezultate hrvatskih, ali i čeških i mađarskih istraživanja zastupnica Borzan predstavit će u jesen u Europskom parlamentu uz podršku češke zastupnice Olge Sehnalove. Dosadašnje akcije eurozastupnika nisu komisiju pokrenule na akciju. To su bili povjerenici Borg, a potom i povjerenik Nimica, koji se nisu tim pitanjem htjeli baviti, čak su i odbili provođenje istraživanja na europskoj razini, te su takve razlike u kvaliteti pravdali različitim ukusima potrošača. Ne treba zaboraviti da i pritisak javnosti može biti ključan. Primjerice, u Češkoj Pepsi je počeo koristiti prirodna sladila pod pritiskom javnosti.